Nije otvorena istraga i tako dalje. Mogu vam reći više detaljnije o tome za što ga se tereti. Dobro, je li odgovara na pitanja? Na neka pitanja, da, na neka ne. Zna li se motiv? O motivima je prerano, čak nema ni u opisima kaznenih djela za koja ga se tereti. Kako je on odnos uopće bio sa ljudima, sa ubijenom i sa ostalim ranjenim? Susjed, praktički. Je li prije bio prijavljivan za neke probleme? Nemojte detalje, molim vas. To je stvar istrage, da govorim stvari koje su jednostrane ili koje su predmet istrage, nije korektno, nije u smislu zakona. Za što ga se tereti, koliko je kazna zatvora? Tereti ga se za više kaznenih djela, samo malo. To znamo za sad iz pouke o pravima. Znači, može biti mijenjano jer će očekuje donošenje rješenja o provođenju istrage. Ali tereti ga se za jedno kazneno djelo ubojstva, 110, stavljen, član 110, za 1, 2, 3, 4 kaznena djela pokušaja ubojstva, od kojih su neka od njih, mislim dva sad na brzinu, koliko mogu ovako na suncu reći, dva su produljena kaznena djela, onda ga se tereti za nedozvoljeno posjedovanje, izradu i nabavljanje oružja i eksplozivnih tvari, član 331 stav 1 KZ-a, i za dovođenje u opasnost života i imovine opće opasnom radnjom ili sredstvom iz člana 215 stav 1, tu imamo dva kaznena djela produljena. Što se tiče oružja,